A mislim, pazite, pa nije to rješavao 8 godina, sad rješava, ali opet s druge strane, ajmo biti i realni, to je bitno rješavati. Dakle, bilo je bitno riješiti pitanje koeficijenata u javnom sektoru, ljudi masovno odlaze iz javnog sektora i kada govorim o javnom sektoru, ponajprije govorim o onima koji su stupovi socijalne države, dakle zdravstvo i obrazovanje. Ja, masovno nam ljudi iz toga odlaze i ne možemo reći da nije dobro uređivati koeficijente i dizati ih. Naravno da je dobro. Ono što je problematično je proces kako je to teklo. Umjesto da se radilo o socijalnom dijalogu, umjesto da su sindikati bili punopravni partneri, jel? I da se unutar tog okvira dogovarao čitav sustav, Andrej Plenković je išao na to da je on deus ex machina, da će razgovarati sa svakim pojedinačno i to je onda i dovelo do toga da mu je u prvom pokušaju to propalo, da je imao prosvjede i da je sada zapravo morao na vrat na nos sklepati nešto što će biti dovoljno dobro da spriječi prosvjede do izbora.